Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u još jedan intervju tjedna. S nama je danas, imam častu, dekanica Karlovačkog veleučilišta, gospođa Nina Popović. Dobar dan. Drago mi je evo što ste došli. Za one koji nisu uključeni toliko u ovaj obrazovni sustav, njima ste novo lice. Međutim, oni koji već jesu uključeni, oni vas poznaju. Znači, ono, ajmo reći, struke je osoba došla na čelo Karlovačkog veleučilišta. Koliko ste sada na čelu od kad ste preuzeli službeno? Pa dužnost? Evo, nepunih 5 mjeseci. Nepunih 5 mjeseci. Pretpostavljam da je tempo ubitačan. Tako je, tempo je ubitačan, posao je vrlo kompleksan i složen. Dakle, ne radi se tu samo o onom što mi zovemo akademska pitanja, nego zaista je tu cijeli jedan dijafazon poslova i zadataka i aktivnosti. Koliko vas ima ovoga samog, ajmo reći, osoblja plus još ovih koji su vanjski predavači? Dakle, predavača, odnosno nastavnog osoblja, ima oko 60 ljudi. Jednako toliko, odnosno toliki broj je i vanjskih suradnika, tako da govorimo o preko 120 ljudi koji aktivno djeluju na veleučilištu u Karlovcu. Jeste li za sada zadovoljni sa tim kako to ide, bez obzira na obim posla i na tu ubitačnu dinamiku? Zadovoljna sam, izuzetno sam zadovoljna i nadam se da će stvari još više se vremenom razvijati. Pa evo, kad smo kod tog razvoja, nedavno, možemo reći nedavno, ovoga su dvije važne stvari za samo veleučilište, ajmo reći, pokrenute. Jedan od njih je projekt A3 znanja, o njemu se već govorilo ono godinama, međutim on sad konačno dobiva nekakve konkretne ono, pomaci se javljaju u tom. O čemu se zapravo radi? Koji je cilj A3 znanja? Dakle, projekt A3 znanja inače sufinanciran iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Inače, projekt je počeo 1.6. prošle godine, 2018. i trajat će do 1.6.2020. godine. Projekt je inače prijavljen u okviru poziva ulaganje u organizacijsku reformu i infrastrukturu u sektoru istraživanja, razvoja i inovacija. I cijeli projekt je, kao što i sam poziv govori, baziran upravo na istraživačkoj infrastrukturi. Ovdje konkretnije na istraživačkoj infrastrukturi u području prehrambene tehnologije. Još da budemo malo specifičniji u samom području pivarstva. Aha, znači pivari, odnosno poznato je već i u Karlovcu, ali i šire, da karlovački studenti, odnosno studenti Karlovačkog veleučilišta, rade i svoje pivo, rade i svoj sir, je li tako? Tako je, znači studenti na stručnom studiju prehrambene tehnologije djeluju u dva, ajmo reći, područja. Jedno je prerada mlijeka, drugo područje je pivarstvo i sami rade svoje proizvode u okviru procesnih praktikuma. Pa isto tako i kroz ovaj projekt ćemo mi unaprijediti tu infrastrukturu i kapacitete ne samo u tom istraživačkom smislu i da budemo na usluzi gospodarstvu, nego isto tako i za naše studente da oni budu, ono što kažemo, up to date i sa opremom i sa samim tehnološkim procesom i nekim novinama u proizvodnji piva. Jel mi možemo ovi laici doći probati to pivo ili jel se ono negdje distribuira, puni ili nešto? Naravno, bit će i ta mogućnost, naravno kad projekt završi, isto tako taj sam prostor Atrija u glavnoj zgradi veleučilišta će postati na taj način otvoren i javnosti, odnosno laicima, gdje će se isto na jedan
način prikazati i sam proces proizvodnje piva kroz jedan interpretacijski postav. Malo će biti i o samoj povijesti proizvodnje piva, isto tako i tehnologiji, a onda naravno da će uz to biti moguće i degustirati same proizvode naših studenata. Da, jer baš je unazad nekoliko godina to je kraft pivo, jer ne možemo ih nazvati znači lagerima, jer za to su specijalizirane velike pivovare, ali evo, i u Karlovcu znam da ima ovih mini pivara koji, eto tako, iz vlastitog nekog hobija proizvode pivo, ali svakako Vukino ovoga pivo, jel ima neki naziv? Ima naziv, studentsko pivo. Studentsko pivo. Studentsko pivo, ali i obzirom na neko razdoblje godine, onda isto tako pokušavamo imati i primjerice božićna izdanja i tako božićno pivo, tako da bit će tu noviteta u tom području i zapravo evo i kroz ovaj projekt mi smo prepoznali, ajmo reći, tu cijelu jednu novu scenu ili nišu, kako ju god zvali, kraft pivara, odnosno zanatskih pivara, ne samo ovih sa područja naše županije i grada, nego onda i sa područja Hrvatske, koji će isto tako imati koristi od naše opreme i našeg istraživačkog projekta i koristiti zapravo i usluge analiza i opreme koja će onda doći iz projekta. Pa na kraju krajeva i nekako se nadam da ove godine, znači Dani piva imaju i novi koncept, tako da više neće trajati 10 dana. Grad je preuzeo na sebe tu manifestaciju, pa vjerojatno se nešto će biti u Danima piva da će se moći probati, pa onda povežemo i taj dio obrazovanja i na kraju krajeva i samih piva. Jel se tu kuha nešto? Tako je, bit će tu sigurno nekih poveznica. Naravno, morat ćemo sad pričekati dok projekt završi. Sada nam je naravno malo ta naša proizvodnja, mini proizvodnja stala do kraja same rekonstrukcije i opremanja. Koliko su zahtjevni ti radovi sada, koji baš, znači infrastrukturni radovi? Radovi su zahtjevni, velika je vrijednost tih radova, gotovo pa 22 milijuna kuna. Sami radovi na rekonstrukciji će trajati do negdje travnja 2020. godine, tako da je, zahtjevan je posao, ali mi mu se jako veselimo, pogotovo se veselimo onom konačnom rezultatu tog projekta. Ali na kraju krajeva, dobro, to je i stara zgrada, Zvijezda, i na kraju krajeva to veleučilište je postalo nekakva, ajmo reći, centar Zvijezde. Pričalo se o tome da ta Zvijezda postane studentski, odnosno centar nekog obrazovanja, i dobit ćemo uskoro i centre izvrsnosti, jer sva sila tih vojnih objekata koji su zjapili prazni, sad lagano dolaze, ajmo reći, vraćaju se u ruke bilo grada, bilo županije. Pa tako druga velika stvar je da će i naše veleučilište dobiti i menzu svoju. Tako je, ima tu puno planova kojima pokušavamo što više djelovati u smjeru poboljšanja studentskog standarda. Tako sada uz već postojeći studentski dom koji puni svoje kapacitete i u ljetnim mjesecima kao hostel, isto tako radi se i na projektu, odnosno projektnoj dokumentaciji za još jedan studentski dom i restoran studentske prehrane, koji bi također trebali biti u Zvijezdi, u blizini i studentskog centra i glavne zgrade veleučilišta. Tako da zapravo cijela ta jedna prostorna cjelina dobiva sad jedan novi smisao, dobiva još više mladosti, još više živosti, i mi zaista tu vidimo svoju veliku ulogu, ali i odgovornost u revitalizaciji Zvijezde.
Koliko ovoga, mislim, je veleučilište u Karlovcu, ali onako, to je od oka. Koliko ima studenata koji nisu iz Karlovca? Ili ima sve više i više ovoga studenata koji dolaze iz drugih krajeva Hrvatske kako bi ovoga upisali veleučilište u Karlovcu? Naravno, ne mogu sad govoriti normalno od oka i trenutno sad ne bih mogla možda niti reći točan podatak, ali jako je puno studenata i u velikom postotku su to studenti iz cijelog područja Hrvatske, ali ne samo Hrvatske. Mi uvijek imamo i studente iz nama susjednih zemalja, iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, tako da u tom smislu imamo jako puno studenata koji su van granica Karlovačke županije. Lijepo. Pa je i potreba time i veća za novim smještajem i za novim sadržajima. A spomenuli ste da studentski dom u ljetnim mjesecima postaje hostel. Mislim, nije to bez vraga osmišljeno. Jesu li tada popunjeni kapaciteti da, hostela? Da, u potpunosti su popunjeni kapaciteti. I naravno to onda je još dodatna podrška i svim događajima u ljetnim mjesecima i zaista to je jedan kvalitetan smještaj i zapravo i studenti isto borave u vrlo suvremenim prostorima. Naravno, svi se mi sjećamo naših studentskih dana i kako su u to vrijeme izgledali studentski domovi i studentske sobe. Moram stvarno reći da je ovo na najvišoj razini i opremljenosti i suvremenosti. Na njima je samo da uče. Na njima je samo da uče. Nadam se da će im to biti dodatna motivacija. To što im zaista pokušavamo ponuditi što je mogući bolji standard, smještaj i sve sadržaje od sportskih, kulturnih i svih ostalih koje bi onda svaki student i svaki mladi čovjek onda trebao. A sad kad smo već kod ovoga, recimo ovi koji su iz drugih krajeva Hrvatske, iz drugih zemalja i to, uvijek se za studenta veže ne samo to da on uči, nego da usput nešto i zaradi dok već studira. Ima li uopće ponuda od karlovačkih poslodavaca za studentima? Imaju li potrebe za njima? Može li jedan student koji evo dođe u Karlovac naći nekakav posao, ne zahtjevan, ali u svakom slučaju da može si koji džeparac zaraditi? Naravno, zato tu postoji i studentski centar koji posreduje upravo u pronalaženju poslova preko student servisa, tako da studenti to i koriste. A dajte mi recite, ne znam je li imate takvu, kak se to kaže, feedback, pronalaze li studenti veleučilišta posao nakon završenog školovanja ili ne znam, recimo smjer strojarstva, oni možda su uspješniji od recimo nekoga ko završi smjer prehrambene tehnologije. Jel tu postoji nekakva razlika, jel se tu nešto vidi? Pa recimo ima i studenata koji već rade, tako da u tom smislu onda i ispunjavaju svoju neku misiju u pronalasku posla na tržištu rada. Naravno, ovisno je i o području. Ono što se više traži na tržištu rada, tu će biti i veća zapošljivost studenata. I upravo je onda i tu naša uloga da i naše studijske programe mi zapravo cijelo vrijeme moramo osuvremenjivati i osluškivati potrebe tržišta rada.
da ne ostajemo onako na jednoj poziciji i na nekim teoretskim znanjima, nego da im što više pružamo i praktična znanja kroz nastavni proces, i to je zapravo i bit stručnih studija. Tako da će u budućnosti tu sigurno biti i nekih noviteta i nekih novih studijskih programa. Možda će neki u tom procesu biti i s vremenom ugašeni, i upravo je to onda bit da ne produciramo kadar za kojim zapravo i ne postoji potreba. Da, naravno, da se ne školuju za burzu, nego baš za tržište nego rada. Nego za tržište. Da. Jer ovoga na kraju krajeva, tako kaže ministrica Divjak, da bi ova nova kurikularna reforma trebala, znači iako se ne tiče visokog, odnosno višeg obrazovanja, ali bi trebala donijeti baš to da se može profilirati kadar i da se vidi koje su uostalom potrebe i koja su znanja i sposobnosti određenog djeteta, mladića ili kako već, da ne ostane na cesti, nego da baš se producira to. Na kraju krajeva, koji je vaš dio u centru izvrsnosti? Koji će tamo biti vaš... Što će vam biti tamo u budućem centru izvrsnosti? Odnosno u regionalnom centru kompetencija. Dakle, i mi tu također dobivamo jedan prostor u zgradi Oružane koja je na glavnom gradskom trgu, gdje zapravo mi tu postajemo, ajmo reći, poveznica, odnosno vertikala sa strukovnim obrazovanjem, odnosno srednjoškolskim obrazovanjem, i dodatna potpora, dakle, edukaciji mladih ljudi. Nismo direktno povezani u tom projektu, ali naravno da uvijek u toj vertikali obrazovanja onda pružamo dobru potporu i poveznicu. Pa evo, uskoro će biti i promocija studenata Karlovačkog veleučilišta. Uvijek su u dva termina u Zorindomu ovoga, jer ima ih na kraju krajeva. Koliko otprilike ih, ajmo reći, izlazi iz veleučilišta ono godišnje na tim promocijama? Jesu li to ovoga, znači, studenti koji, ajmo ovim regularnim putem, znači državna matura pa upisuju, pa onda imamo i ove stručne, recimo, koliko ih otprilike prolazi? Pa evo, zaista ću otprilike reći, ali tu je sigurno se radi o nekih 200-tinjak do 300-tinjak ljudi na godišnjoj razini. A recimo ovako, primjerice, krenut ću najbolje od primjera, mog primjera. Imam 32 godine i ja bih htjela sada upisati neki smjer kako bi, ajmo reći, se stručno usavršila u nečemu. Što mi je činiti? Što mogu? Primjerice, zanima me poslovno upravljanje, recimo. Znači, treba pratiti natječaje koji se objavljuju, odnosno upisne rokove. Treba popratiti koja je upisna kvota, odnosno koji su preduvjeti za upis. Bilo to sa državnom maturom, ali u ovom slučaju i bez državne mature za ljude koji su možda nekih ranijih godina prošli cijeli taj proces. Jednostavno, nakon toga, nakon samog razredbenog postupka, upisati se na veleučilište. Koji su smjerovi onako atraktivni studentima? Pa, recimo da nekako studenti više odabiru možda ove društvene smjerove, odnosno konkretno, recimo, i taj dio vezan uz samu ekonomsku, ajmo reći, tu skupinu predmeta, odnosno poslovno upravljanje. Ali naravno, sve više dolazi do izražaja i to što mi zovemo STEM područje, odnosno područje science, engineering,
and Technology, znači prirodoslovlje, inženjerstvo, tehnologija, matematika, tako da u tom smislu sve više su atraktivni i naši programi u području strojarstva, mehatronike, naravno prehrambene tehnologije i svega što zapravo onda nudimo u lepezi veleučilišta od samih studijskih programa lovstva i zaštite prirode, sigurnosti i zaštite, tako da u tom smislu nismo primijetili da je možda neki studijski program, ajmo reći, atraktivniji od drugog. Nekako se to sve uravnoteži, iznivelira i podjednako budu onda popunjeni. Mm-hmm. A na kraju krajeva njegujete i dobru suradnju, ako se ne varam, studij sestrinstva. Oni isto imaju svoj dio znači kod vas. Znači, ta tako suradnja je. Postoji, da? Tako je. To je studijski program koji mm-hmm. mi izvodimo u suradnji sa Fakultetom zdravstvenih studija Sveučilišta u Rijeci, koji isto tako je vrlo jedno atraktivno područje. Samo se nadamo da i taj kadar onda će ipak naći svoje mjesto pod suncem u Hrvatskoj, a iako smo svjedoci toga da sve više ljudi sa tim kompetencijama i vještinama odlazi u inozemstvo u potrazi za poslom. Pogotovo, da, ali nama je cilj i zapravo pokušavamo na svim studijskim programima ponuditi najbolje studentima i zapravo pokušati ih onda zadržati u Hrvatskoj na radnim mjestima za koja su se onda školovali. Da. A dajte mi recite, znači sad smo pokrili ovaj dio sa studentima. Kadar, spomenuli ste znači da to nisu samo teoretičari, nego da su to i ljudi koji već imaju određeno iskustvo, jer ipak nekome je puno lakše slušati nekoga ko ima dugogodišnje iskustvo rada s nečim nego nekog teoretičara, moram to tako reći. Pa otkuda su znači sami predavači i koje su njihove kompetencije? Pa predavače uvijek gledamo da su ljudi koji su u doticaju konstantno sa strukom i sa najnovijim znanstvenim spoznajama. Isto tako trudimo se u jednom postotku u nastavu uključivati i direktno ljude iz gospodarstva koje onda mogu studentima na što bolji način napraviti taj transfer znanja i iskustava iz struke, odnosno iz realnog sektora. Iz realnog sektora, tako da znaju. Znači, ovo je, ne znam, matica, nije niti bitno. Ako se radi o strojarstvu, nisam nekakav ekspert, ali u svakom slučaju da znaju ovoga, ne da dođu do posljednjeg ovog, kak se zove, stupnja obrazovanja i na kraju ne znaju ni kako nešto izgleda uživo. Mislim, to je žalosno zapravo. Ovoga. Ali upravo je to bit stručnih studija, nuditi ta opipljiva znanja i konkretnu primjenu. Dajte mi recite ovoga, koji je baš vaš cilj? Znači, preuzeli ste, evo, 5 mjeseci, je i nije puno, kako ko gleda, ali što biste vi željeli od veleučilišta? Koja je vizija? Pa, vizija je zapravo postati jedna zaista suvremena ustanova sa suvremenim stručnim studijskim programima koja će onda zaista ponuditi kvalitetne stručnjake na tržištu rada. Isto tako cilj nam je i biti, ajmo reći, jedno središte i te stručne i znanstvene misli, ne samo lokalno, nego isto tako onda na nacionalnom nivou.
a u konačnici onda to su ovako malo dugoročni planovi postati prepoznatljivi i na internacionalnoj razini, privući i studente i stručnjake i znanstvenike onda i u međunarodnom kontekstu. Evo, hvala vam što ste bili gošća današnjeg intervjua tjedna. Nadam se da nije posljednji put. I kako će se razvijati projekti u veleučilištu, tu želim puno sreće, da ćete onda doći i po završetku nekih od, znači, ovih projekata. Hvala vam. Hvala na pozivu. Evo, dragi gledatelji, to bi bilo sve od nas za danas u ovom intervju tjedna. Vidimo se idućeg tjedna u isto vrijeme. Doviđenja.